Zahvaljujem profesoru Benkoviću i pozivam do predsjednika Udruge ratnih veterana Hrvatske, Hrvatski domobran i člana Državnog povjerenstva za istraživanje i pronalazak grobišta iz II. Svjetskog rata pri Ministarstvu hrvatskih branitelja, gospodina Željka Tomića. Poštovane dame i gospodo, cijenjeni preuzvišeni oče biskupe, poštovani izaslaniče predsjednika vlade i ministre hrvatskih branitelja, poštovane dame i gospodo uzvanici, župan, gradonačelnik, gospođa zastupnica u Saboru, poštovani svi hrvatski branitelji koji ste ovdje danas nazočni, poštovana rodbino poginulih i pobijenih Gospićana i Gospićanki. Na području istraživanja grobnica žrtava II. Svjetskog rata i poslijeratnog razdoblja objedinjena su saznanja o 1367 lokacija mogućih mjesta masovnih i pojedinačnih grobnica. Pri tome ističem da su samo u 2020. godini istražene lokacije Tomašica, Prudnice Brdovac, Macelj i Jama Jazovka, te pri tome je ekshumirani posmrtni ostaci 1081 osobe. Na današnji dan, Europski dan sjećanja žrtve totalitarnih i autoritativnih režima nacizma, fašizma i komunizma, grad Gospić organizira pokop žrtava II. Svjetskog rata koje su ekshumirane na području grada Gospića i Ličkog Osijeka. Predio Batin, Lički Osijek, predio Rištine, Mušaluk, predio Klanac, Čanić Gaj. Ukupno sahranit će se broj od 102 žrtve. Ovom prilikom zahvaljujem se gradonačelniku i svim članovima vijeća grada Gospića. Sve su žrtve stradale u travnju 1945. godine, nakon ulaska partizana u Gospić, Lički Osijek i okolna mjesta. Prije ulaska partizanskih postrojba u Gospić, Ante Gotova održao je sastanak političkog aktiva za Liku, na kojem se raspravljalo što treba poduzeti nakon zauzimanja Gospića. Jakov Blažević predlagao da treba pobiti sve hrvatsko, pa čak i hrvatske mačke. Predlagano je da se pobiju svi muškarci stariji od 16 godina. Tom suludom prijedlogu žestoko su se suprotstavili Šime Balen i partizanski narodni heroj general pukovnik Mićun Šakić. Rekli su da zbog 100-tinjak ljudi ne mogu pobiti sve odrasle Gospićane i nedorasle mladiće. Nažalost, to nije bilo istina. Nakon zauzimanja Gospića ubijali su 48 sati sve, pa čak i djecu. Partizanski odbornici po gradovima i selima, dok su još partizani bili u šumi, dostavljali su im popise ljudi koje treba likvidirati. Kao da se... Malo sam pomiješao, ja se ispričavam. Kao da se ništa nije dogodilo, jedino će se mučeničkom krvlju natopljena zemlja čuvati strahovitu tajnu. Počinitelji zločinstva šute. Šute i sljedbenici ideologije u čije ime je zločinstvo počinjeno. Svoja zločinstva umotavaju krivo u umotvorinu komunističkog antifašizma, koji s pravim antifašizmom u ideološkom smislu nije u nikakvoj svezi. Iz dokumenata je vidljivo da nekih većih borbi sa partizanima nije bilo sve do 4. travnja 1945. godine, kada su partizani poveli u 6 sati siloviti napad istodobno na Gospić, Lički Osijek i Perušić. Lički Osijek branila je satnija koja je bila oko 240 vojnika. Uz hrvatske časnike, dočasnike i vojnike u njoj je bilo 16 do 17 njemačkih časnika i dočasnika. Napala ih je i zarobila 12. brigada
26. dalmatinske divizije 4. armije. Zapovjednik im je bio major Fabijan Trego iz Splita. Pripadnike satnije, njih oko 240, svukli su do košulja i gaća, povezali žicom i u koloni preko polja ispred crkve Svetog Josipa doveli do potoka Balatina gdje su streljani. Uz potok Balatin u Ličkom Osijeku leži pobijena cijela satnija i tko zna koliko drugih zarobljenika, civila i ostalih pripadnika drugih vojska, Njemaca i Ustaša. Znamo za 4 grobnice žrtava koji su pobili partizani uz potok Balatin. Odjeću, obuću, satove, zlatninu odložili su na veliku hrpu. Po naredbi partizana žrtve su pokapale žene i starci u 2 manje grobnice iznad potoka Balatina. Za Domovinskog rata te grobnice se našle u minskom polju. Partizani su stezali obruč oko Mušaluka. Tenkovima u nizini po polju od groblja u Ličkom Osijeku i pješaštvom raspoređenom po okolnim brdima tirali su hrvatske vojnike i civile u klopku pripremljenog Koštimčeva bunara. Paljba po mnoštvu u bijegu bila je vrlo žestoka. Pobili su sve, bez obzira na to jesu li to bili vojnici ili civili. I to bez dokazane krivnje i bez prava na obranu. Sve sposobne, a to su bile žene, starci i nedorasli dječaci od 15-16 godina, natjerani su da pokapaju pobijene. Pokapali su ih preko 2 mjeseca. U veliku grobnicu u Klancu najviše su pobijenih dovezli zaprežnim kolima i pokopali ih u duboke ribine, to jest vododerine. Bilo je ih najpogodnije srezati iz kola. U Ličkom Osijeku pobijeno je više od 150 ljudi. U grobnici u Malom Rilcu, prije nego što je zatrpana, bila je velika duboka draga u kojoj su partizani doveli zarobljene Hrvate i pobili. Na mjesto su ubojstva i pokopani. Ispod Rilca druga je skupina grobnica. Partizani su pobili vojnike i civile gdje su ih također žene, djeca i starci morali pokapati. Ne zna se točan broj pobijenih, ali pričalo se o 500 ljudi. U Mašaluku u Drugom svjetskom ratu i poraću ubijeno je 190 seljana. U Posrani su ubijena 24. Lijevo Štimčeva bunara i Štimčev pribarak. Tu je najviše ljudi pobijeno. Uz ovaj put stradalo je puno pazarištana i ljudi iz okolnih sela. U Klancima su velike vododerine zvane ribinama. U Klancu kod Krčića, u kojem je put za Vukšić, najdublje su ribine. U njima je pokopano najviše žrtava koji su pobili ovdje ili negdje po strance, te ih dovezli. Na tom području približne veličine 200 puta 200 metara pokopano je od 750 do 850 domobrana, ustaša, civila i njemačkih vojnika. Opkolila ih je i zarobljavala 26. dalmatinska divizija, što je zarobljeno uglavnom i pobijeno. U Otočcu i dalja zvjerstva je počinila 19. divizija. Mrtve su plitko pokapali, pa su strvinari raznosili njihove leševe. Vukovi i lisice su otkopavali plitko zakopana tijela pobijenih te ih jeli. Tijekom rata partizani su zarobljenike ubijali, ali manje, i to puno manje nego na kraju rata. To je očit dokaz da su na kraju rata i poraća ubijanja Hrvata bila pomno planirana i marljivo provedena, što zločinstvima daje dodatnu težinu. U Klancu na početku grobnica u Rivinama Hrvatska vojska u Domovinskom ratu htjela je proširiti i probiti novi put za prolazak tenkova i bitnica. Već su hrvatski vojnici bili otkopali kosti pobijenih kada su upozoreni da tamo ne kopaju, jer su tu pokopani civili i hrvatski vojnici, žrtve iz Drugog svjetskog rata. Prestali su i vratili kosti nazad, te ih dostojanstveno pokopali.
Uz obalu Like neutvrđen broj grobnica. Izgradnjom hidrocentrale Senj razina vode se digla i sada su potopljeni i nedostižni za istraživanje. Na poljani koju nazivaju Ravničica pokopane su 64 osobe kojima su ruke bile vezane žicom. Pokopani su kod Štimčija bunara i u klancu iznad njega, gdje je najveća grobnica. Pokopani su svugdje, u malom selu, u Šaluku, pod strani. Kada su 4. travnja 1945. partizani započeli istodobno silovit napad na Perušin, Lički, Osijek i Gospić, ta se vojska i civili preko Vušića probila do malog sela. Tih dana vodostaj Like bio je iznimno visok, voda se razlila iz korita i poplavila veliku plohu, koja je postala neprelaznom zaprekom. Iza leđa s okolnih brda sručila se na opkoljen nesmiljena smrtonosna vatra. Silno mnoštvo hrvatskih vojnika i civila, a bilo je njemačkih vojnika, utopilo se. Kada se voda malo povukla, mrtve su kukama izvlačili iz vode i pokapali na obali gdje god se je stizalo. Ljude nitko ne smije ubijati, ni vojnike, ni civile. To je strahota, neoprostiv grijeh. Ovi su se mučenici predali, odbacili su oružje i postali su ratni zarobljenici zaštićeni Ženevskom konvencijom. Pobijeni su bez dokazane krivnje i bez suđenja i bez prava na dostojanstvenu obranu. Nažalost, i danas njihove krvnike u Hrvatskoj slave kao antifašiste. Ove nevine žrtve vape za istinom i dostojanstvenim pokopom ili barem označavanjem svojih grobišta. Teške su i krvave bile godine II. Svjetskog rata. Težnju za slobodom skupo smo platili. Izginio je cvijet hrvatske mladosti. Dio sposoban za reprodukciju, rađanje novih naraštaja, a pobijena je i predvodnička inteligencija. Stečevina partizansko-komunističkog antifašizma njihova je krvava tvorevina, Titova Jugoslavija. Na zločinstvu nastala i u krvi nestala. Odnaređeni hrvatski partizanski komunistički antifašisti i njihovi simpatizeri, slugani velike srpske politike, nastoje svoj krvavi antifašizam ugraditi u temelje današnje Hrvatske. Nažalost, to je zlo još čvrsto ukorijenjeno u sve pore hrvatskog društva. Još uvijek, ali nadam se, ne i zauvijek. I dalje nas uvjeravate da nije bilo partizana i antifašista, ne bi bilo ni današnje slobodne Hrvatske. Jako se varate, jer mi, sinovi i unuci ovdje pobijenih, većinom smo se uključili među prvima u stvaranje Hrvatske države. Da stvar bude gora, 1945. partizani pod zvijezdom petokrakom ubijaju hrvatske sinove, a to se isto dogodilo i 1991. Oni koji su nanijeli zlo u II. Svjetskom ratu i poraću ponovili su isto i domovinskom. Imamo neka od neistraženih grobišta. Franićeva Krčevina, Mali Vrilac, Podstrana, Poljanac, 4 grobišta, Mužna Lokva, Štimče Bura, Štimče Movrilo, Štimče Pribara i još mnoga druga na području Ličko-senjske županije. Najpoznatija te djelomično istražena grobišta u Ličkom, Osijeku i Gospiću, Mušaluk, Palatin, Klanac, Prištine i Čanić-Galj. Zahvalio bi se autoru knjige Lika i podvorje gospodinu Ivanu Vukiću te brojnim svjedocima i očevicima krvavih događaja u Lici 1945. godine koji su dali svoja svjedočanstva o pokolju Hrvata poslije ulaska partizana u Gospić, Lički Osijek i ostala mjesta u Lici. Ovom prilikom kao član državnog povjerenstva zahvalio bi se ministru, gospodinu Tomi Medvedu, bivšem pomoćniku ministru Stjepanu Sučiću, gospođici Ivoni Paltinjeri, bivšem državnom tajniku Ivanu Vukiću i sadašnjem Darku Nekiću na dosljednom radu te na vođenju i istraživanju grobišta II. Svjetskog rata i poraća. Kao i svim članovima povjerenstva koji su dolazili na sastanke, na istraživanja i iskapanja grobišta, a posebno gospodinu Franji Talanu
i gospodinu Bruni Čaviću. Na kraju bih vas pozdravio sa starim hrvatskim pozdravom. Za Hrvatsku uvijek.